Pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas, ljudi moji, danas igramo Fortnite. Igramo skrivača u Fortniteu, Šone i ja. Ljudi moji, da li ste spremni? Šta skačeš ko konj, ko kengur? Ajde, igraj, oba! Vidio, to ti ne igra. Ajde, jebi se, majmo. Ne igramo se, realno. Ljudi, ovako, vidio sam koliko vas nije subscribe-ovano. Skoro 60% nije subscribe-ovano. Šta čekate? Ej, ajde sad, svi koji se niste subscribe-ovali, pristite to subscribe dugme i dole u komentar napišite hashtag jesam, ako jeste se subscribe-ovali, dobijate srce na komentar. Tako je, tako da jeste spremni. Jeste ti, Šone, spreman? Ko, ja rodio sam. Šone, prešao 100.000, dajmo mu svi čestitati. Svak čast. E, bukvalno me moraš skinuti na 10%. Stani, ja ću treći kada stani. Dosta! Ajde još dva put. Dobro je, znači imam 10 HP-a, tako da Šone sad mene traži. Bukvalno dole, žmuriš tu, tako je, na istom mjestu i tražiš me. Spreman? Ajde, ja sam. Hajde, čao. 15, 20, 30, 35. Polako, majmun jedan. Oj, majmun, skrivaj se, 55, 60. Hej, nemoš to tako. Pa šta još ponovo? 55, 100. Ponovo. Šta ne može? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 55, 60, 60, 90, 95, 100. Ko si nije sakrio? Kako? Ko si nije skrio? Magada si bio. Tako je, hajme sad traži. E, šta si tebe, Šone, nađi, brat moj. Šta će tebe, Šone, nađi, brat moj. Hoš, ali malo sutra. Hoćeš opet da te navodim, ono, kao toplo, hladno, ovo, ono. A ti tako mene vidiš, ja? Vidim te, evo, sad se popeo gore na ono govno. Sad si laziš s govneta. E, pa nađi tebe, Šone. E, sad ode tamo gdje je ledeno, bukvalno je ledeno. Pa nađi tebe, Šone. Jes, majmune, Impe. Ej, ajde na seri, ajde tamo, tu je ledeno, znači, gdje god da si tu je ledeno. Bukvalno, ne vidim te, moram te vidjeti da bi te navodio. Evo me gore, evo ti sam family, evo me, vidi. Vidiš? Ne vidim. Pa kako ne vidiš? Pa vidim, jel troluješ popra. E sad te vidim, silazi i idi sad tamo ono gdje sam bio i prošli. Vidio sam te, nema šta. Jel ozbiljno? Tebe sam bolje bježa. Nisam vidio, lažeš konju. 100% pomjerio se međutim. Pa gdje sam? E, ajde, sad ću te navesti, bukvalno, E, vidi, okreni se, moraš se okrenuti. Okreni se, e sad ide 2 koraka naprijed, desno, moje, e, nisam tu 100%. Impe! Ovo je čuta. Ja, ako mi se opet vrtiš oko onih stubova, znaš dakle ste. Ne vidim ja tebe sad nigdje, izađi ti iz tamo oču, ali nisam tamo definitivno. Nisam ja. Ja. O, aha, jel to ti baca? Jesi u kući ovo, ja sam u kući, ja to mene gore, mamule, pa se smije, bro. Ajde, Šone, sam te čekam. Gore si, eto mene gore, čuvaj sad. Sad se čuvaj. Ej. Jel me vidiš? Šta jel te vidim? Ne vidiš me, mamule. E, jesi smotan, čoče, gledam te, bukvalno te gledam s neba, s nebesa te gledam. I, ali ne smiješ se pomjerati konju. Ne pomjerati, sve vrijeme sam tu, ljudi gledaju, znači sve vrijeme sam tu. Impe, ako se pomjerio, zaklaj se. Nisam tu, džaba, gledaš, to je ledeno, Šone, ledeno, bukvalno. Gdje si, jebi se tamo, odmah. E, ovako, ajde, navešću te malo. Zeleni se nebo. Zeleni se ne... Nisvaj na drvetu, majmune, sad. Jaj, nisvaj na drvetu. Jesi jel na drvetu, jesi ti toliki tarzan, jesi ti toliki maj... Ko je ono gore? Tu ti neđe bao u drvima gore. I majmune jedan, jesam ti ne našao nikad, znači. Pa jesi jel? Šta jesam? U drvetu, ja šta sam? Ma kako u drvetu, otkud si to? Pa džesi onda. Pa čuj, zeleni se ne znam, šta mogu biti? Jesam, haj, na drvetu sam, etišno, na drvetu sam. A kako kada tebe ne vidim, gdje su? Nemo, bježi. E pa bježi, ne isti. A ti nis bježu, jel? Majmune jedan. Ne, vezi, majmune. Vidio. Šone, Šone. A vid ga idi sa launch padom, nemoj to, pa nije to fasom. Evo me tu sad. Kako je tu pat? Gdje si majmune jedan? Nije to ganja. Evo me, gdje si ti? Tu sam, dođe vam. Gdje? Evo me. Kod ovog launch pada prvog. Tu je eto prvog. Ja! Ne vidim te, a to je problem. Gdje skočio bio prvi put? To je problem, što te ne vidim. Meni ti htio zamku, i majmune jedan. Dobro, uglavnom, jesam u pobjegu, ne me nikad čovjek našao. Uglavnom, sad Šone bježi, ja njega, ne bježi, sakriva se, ja njega tražim, tako je. Impe! Oj! Ajde, skin mi health, ajde, udara. Da skinem health, a? Udara, evo sad ću. Jedan, dva, pas, još dva put, jednom, još jednom. I, ako me udariš još jednom, ne znam, ću umri, udar me još jednom. Neću neka. Dosta imaš sam nije salta. Ajde, ja. Okej, idi ti se sakri, ajde. 50, 15, 20, 5, 300. Ej, nemoj priče, ja sam tako, ja sam te sporije broj. Ajde, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Ko se nije skrio, magarac je... Kon je bio, e. Ej, kon je bio. Vidimo sad, gdje bi ti mogao biti? Mislim da znam. Tu si ti negdje blizu 100%. Ovdje nisi. Konju. Konjino. Gdje si? Pa, gdje si ti? Pa gdje si ti, sine, ovo je napito. Dobro je napito. Pa nebitno je gdje sam ja. Nije vidla mi. Ou, vidim te, vidim te. Jel, ozbiljno me vidiš, super ako me vidiš. Šta radiš to? Jesi se opet ovdje, vidi, moglo bi se ovdje sakriti, a? Ne bi, definitivno ne. Ne smiješ izaći iz ovog tomata, jesi čuo? Znači izašao, izgubio se odmah. Pa za svaki slučaj da ti ja kažem, znaš. Ti kad znaš gdje sam se sakrio, znači... Da nisi na kakvom drvetu i ti možda, a? Da li si? Govno jedno bedno ništa, ne smiješ se pomjerat sam da znaš, znači tu gdje jesi tu ostaneš, ja znaš da ću ja to ljudima pokazat sve gdje si, ih ništa ti ne brini. Ništa ti ne skiraj, ja sam sad prebacio na jednu, ja sam se sad prebacio na jednu, prebacio bio. Ne možeš se prebacivati. Pa ništa ti ne skiraj, stojim kako stojim. Ništa, sad ću ja sve pretražit, ništa ti ne brini. O, Impe, uj što je vrelo, vrelo? Trtiš kraj mene, čekaj. I, ako nas sam znao, kad vidiš, jebe, ej, a ja skoto malo prije. Ja što sam nego, namignuo sam ljudima, pa kako se ovdje sakrio svega ti? Mislim, otkud ovdje, šta ću ovdje se sakrivati? Joj, čuti, aj dolaz vam, begi, sad ja sam... Jesam se ja ovdje lijepo sakrio, bam, nanišanio te i bum. Je, bam, nanišanio te i bum, pa sve je sad bam ili bum, metene. Ništa, sad se idem ja opet sakrivat, joj Šone, sad ako me nađeš, ma sad ako me nađeš. Bolje me ne traži. Šta, najbolje ne traži, stvarno travnasti ti logički, ne znam stvarno gdje bi mogu... Prote, daj, bat mi taj šotgan i bjež, sakrivaj se, bataj. Aha, evo, izvali, to je to. Metke, bataj, au. Metke, izvali. Eto, sve. I bjež tamo, žmir sam. A ja idem, aha, sakrivam se, okej. O, polako, konju jedan. Ko si nije sakrio, anči, begi. Pa nisam se sakrio. Jemo se family. Nisam se sakrio. Eto mene po razor, ja te je trap. Što si sakrio, imao spremno. Aj, dobro. O ne! Tu negdje! Tu sam! Eee, Impe! Oj! Sliješ te ovo možda? Uj, usro sam se! A? Bukvalno sam se usro. Jel čuješ ili ne čuješ? Na, ne čujem ništa, ne brini. Ne čuješ, ozbiljno. A? Šta si to postavio? Govno jedno! Ne, u slučaju da budeš hodu u begi. Jel? Sad ću ja tu ti neđe, ba, vratu. Evo, ovdje sigurno nećeš vidjeti. Oj, majmune! Bježi odatle, bježi! Kobolan bježi, ne ima bježanja. Oj, vidim te, ali ozbiljno te vidim. Ćooo, Jesse. Što se smiješ konju ona jedan? Vidiš li me? Jel me vidiš ili me ne vidiš, majmune? Sve vrijeme te vidim. Lažeš Impe, lažeš. Neću se pomjerat odavde, bukvalno da ješ gdje sam. Šta sad radi? Sad ne znam, sad te ne vidim. Ne vidiš, znači znam gdje si. Znači kad si onu postavio onu zamku, bio si mi metar od mene, bukvalno eto. Što šutiš? Čuti majmune, majmunski. Pa gdje si, evo sad sam tu brate metar od tebe. Sad me dađe. Ja čuj metar. Budiješ li mi se vrti oko ovih stubova? Ne vrti se, ali odmijel. E, hajde, evo sad ću te navesti. Čekaj, gdje vrati se na ono mjesto gdje si bio? Nevam, ajde, tamo sam. Gledaj sad, idi sad naprijed malo. Gdje je ozbiljno, idi naprijed. Sad malo desno, samo malo, znači okreni se bukvalno. Jel vidiš tu? E tu nisam, tu nisam. Ja, vidit ćeš za ovo. Eno vidim ti metka kako prolazi, vidi, kako pucaš prema toj strani, tamo sam, eto. Ljudi, reko, možda je i gore. Jesam, da ne vrijeme sam udario bukvalno. Jesam vidio gdje sam bio sve vrijeme. Ja, vidi, još se okreći, vidi, još se miče. Jaj, ništa, on pokrin se, on. I ode im se, ode. Dobar si, ali da ne kažem, ne bi me nikad našao. Kaba, pa vidio te ja. Jes. Vidio ja tebe, sinek, čuti. Šta to radiš dol, majmune jedan? Marš, majmune, dolaz vam, gdje si? Evo me, dođi. Ej. Ne. Halo, ne smiješ bježat, ne smiješ bježat, dođi. Dođi konju jedan, halo. Jaj kako, jaj. Ali vid te ubio da si nastavio, znači pro sam u ovom mačetanju s ovim glunetom. Ostalo mi 30, ja mislim. Pa ništa, dogodno da iđa si pogina. Uglavnom ljudi, to je to što tiče ovim psa, ja se nadam da su živjela koja je slobodno, ostavite like, share, subscribe, posjetite Šoneta. Pretplate mu se na kanal i čestitajte mu na 100.000 subscribera. Uglavnom ljudi... Oho, da, brat moj. Uglavnom ljudi, to je to. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, ljudi moji, lijep pozdrav i čao.